Svakoga jutra Nada kreće od kuće put spomenika Gvozdenom puku u selu Igrište, Kuršumlijskom selu na više od 1000 metara nadmorske visine. Treba da završi plato oko spomenika i staze do mesta za odmor posetilaca. Nada se prihvatila ni malo lakog posla, da složi granitne kocke pravilno u krug oko spomenika. Ove kocke koje vidite su donacija opštine Bojnik, jer opština Bojnik je valjda prepoznala da, ili se čudila i dala da jedna žena to radi. Prosto, verovatno nisu o tome mislili da je to zanat jedan koji i ženski rod može da radi. Kocke su istovarene, a jedini majstor je Nada. Kako to da ovaj inače težak posao kao drmisanja radi žena? Gde li je i od koga naučila? Pa, meni je deda bio preduzimač. I neke stvari sam videla od njega, neke od supruga, a naravno i od oca. Kaldrmu nisam nigde videla, ali sam se poslužila nekim pomagalom, a to je internet. Pogledala sam kako to ljudi radi i rekla sam, pa ja bi ovo znala bolje da uradim od njih. Jer kad sam videla kako izgleda kaldrma u Skadarli, pa moja kaldrma je idealna. I da bi zaista bila idealna kaldrma, Nada vodi računa o razmaku između kocki, da li su dobro postavljene u nizu, pa malo daska, malo libela, malo čekić. Prvo postavim prvu i zadnju. Svaku kocku nakucam tako da približno priđe ivici. Ovdje ima malo više materijala. Taj materijal odvadim i ponovo tu kocku nakucavam. Posao koji ovdje radim zahteva maksimalnu koncentraciju, jer kocke nisu sve iste. I tako po ceo dan da sve bude skockano, a sve kocke je najpre trebalo oprati i očistiti, pa ih treba kolicima doterati do površine koju radi. Svaka je prošla kroz njene ruke, ni sama ne zna koliko ih je postavila do sada. Tačno ne znam, ali verovatno preko, ako ide u kvadrat, pa sigurno preko 40 i nešto hiljada kocki do sada. Koliko će još trebati, to ćemo izračunati. Mislim, da se izračunati ne baš precizno, jer svaka kocka, nisu sve kocke iste, samim tim ni u kvadrat ne ide isti broj kocki. Ali približno, recimo da je to tako, oko 40 i nešto hiljada. I tako ja to čukam, ređam, gledam, proveravam, nivelišem. A kada poređa kocke, sledi popunjavanje peskom i cementom. Ako kažem 40 i koliko hiljada kocki, onda zamislite koliko puta sam ja morala prstom da radim oko svake kocke. Preciznost je i tekako bila potrebna, jer trebalo je od kocaka svetlije boje da se ispiše Gvozdeni puk Igrište i godina kada je spomenik podignut. Sada zamislite to umeće, jer kada se pogleda iz vazduha, sve treba kao da je rukom napisano. Za to je bio potreban dobar proračun. Kako postaviti 18 slova od kocki u kružnom obliku platoa? Pravljenje ovih slova je zahtevalo šablon koji smo napravili tako da slova ne budu jedna veća i jedna manja. ona nikada neće biti ista. Zašto? Zato što ni kocka nije ista, ni kaldrma nije ista. Kocke su između 8 puta 10 ili 10, 12 puta 10. To je bilo teško. Trudila sam se da što približnije budu slova u odnosu na borduru koja je urađena i borduru koja je iznad slova. Šta znači bordura? Bordura koja je rađena ispod slova i iznad slova je od crne kocke, najtamnije koje smo imali na lageru, a slova od bele kocke. Tako da, iako se, recimo vremenom, gazeći po ovom platovu, skine ovaj beli cement, ostaće bele kocke. Kako belo? Pa evo ovako, ovo je crna, a ovo je bela. Kada padne kiša, to se tek tada jasnije vidi. Ali to će trajati godinama. I uspala je nada da ispiše slova i brojke. Iako na spomeniku stoji ime Gvozdeni puk i godina podizanja, ipak je urađeno i kockom. Sentimentalni razlozi. Znate, kada možda nekada ostanu samo tragovi neki, vidjet će se da su tu postojala neka slova u kamenu. Možda će neko sklopiti neki novi mozaik, neku novu priču, a možda će ovo služiti nekim generacijama da kažu da je postojao neki narod koji je voleo svoje selo, svoje ratnike, ima svoju istoriju. I oni su se potrudili da to ostave zapisano na način na koji su to uradili. Trebalo je postaviti kocke na površini od oko 400 metara kvadratnih. Udruženje Gvozdeni puk nije imalo sredstava, pa se Nada volonterski latila posla. Ako bismo izveli finansijsku računicu za postavljanje kocki, majstor bi uzeo ni manje ni više nego skoro £500.000. Na izgled nemoguću misiju Nada privodi kraju, zadovoljna svime što je uradila jer... Završetkom i popunjavanjem ove staze i ovih platoa ja ću biti ispunjena do kraja i moj doprinos i prilog udruženju, selu, građanima, svima onima koji dolaze će biti ispunjen. I ja sam ispunjena. Nadam se da će uživati neki koji budu dolazili. A ja odoh po nove kocke. Nada Jevremović utkala je svoje želje za očuvanjem tradicije u kocke oko spomenika. Dokazala da žena može uraditi i najteži posao, precizno, umetnički, i tako ostavi svoj pečat generacijama koje dolaze.